Rapsodija Tomislava Kiša, tako bi mogli nazvati utakmicu Hrvatske u 19 reprezentacije protiv ekipe Azerbajdžana koju su naši mini vatreni dobili rezultatom od 7-1. Pa je, iako je krenulo malo jedan čudan, nespretan način, mislim da niko od nas nije sumnjao u pobjedu u konačni ishod. Zadovoljni smo svi previše i od svega. Zajednički sa U17 reprezentacijom, ovo je jedna cjelokupna priča koja zaokružava mlade selekcije za ovu godinu i evo, čestitam i dečkima i svima nama u stožerima. Nije se sumnjalo ni u Tomislava Kiša, no ipak domaći dečko pokazao je da je najbolji na domaćem terenu, jer tresao je protivničku mrežu čak 5 puta. Puno mi znači da ovdje sam sad na pouzdanju, samo pouzdanju. Zagrebački dečko u dresu Hajduka zaista obećava puno, no od njega se to i očekuje. Ostavio je mnoge bez teksta, ali postavio upitnike iznad mnogih glava. Sigurno se pitaju od kud sada on. Uvijek je bio tu negdje, ali potiho sa strane. U reprezentaciji standardan u Hajduku se ne može pohvaliti velikom minutažom. No sad se dogodio bum Tomislava Kiša o kojem svi pričaju, pišu. No on je ipak ostao u svom stilu skroman kao i uvijek. Svi igrači su odlično odradili posao i bez njih ne bi mogao to ostvariti. Jednostavno je to bio njegov dan. On je zvijezda. Taj dan je čak i toliko razvikana priča o nadarenom Malenu Haliloviću pala u drugi plan. Tomislav Kiš je bio taj, Krstičevića je stavio na velike muke do te mjere da mu poručuje. Pa dobro, mislim da bi sad trebalo. Mislim da je vrijeme da dam priliku. Izborniku Štimcu sigurno je isto zazvonilo ime ovog dečka iz Sesveta, jer Radošević je dobar, no što onda reći za Tomislava Kiša i U19 reprezentaciju, nego vjerovati u riječi koje nam obećaje mladi reprezentativac. Ja sam siguran da ćemo proći na europsko prvenstvo, jer kogod da dođe, nikog se ne bojimo, jer pred svakog možemo igrati i odlična smo generacija i to ćemo pokazati. Možemo samo zaključiti da smo nogometno nadarena nacija jer uspjeli smo ono što nije uspjelo mnogima, pa čak ni nogometnoj velesili Španjolskoj. Stavlja nas koš s Engleskom, Portugalom i Francuskom jer samo je Hrvatska s te 3 reprezentacije ostvarila sva 3 cilja. U 17 sjajna, u 19 blista, u 20 već pokazala sve svoje prednosti i vrijednosti i hrvatsku naciju počastila svjetskim prvenstvom sljedeće godine. U ovako kratkom relativnom roku zadovoljan sam naravno jako. Mi smo jučer baš radili jednu analizu. Osim nas, jedino je Francuska, Engleska i Portugal ostvarili još ove 3 cilja. Onda si mnogi u Hrvatskoj postavljaju pitanje gdje je nestao nogomet, zašto samo negativne priče izlaze van. S ovim rezultatima i činjenicama pobijaju se sva moguća pitanja oko nekakvog negativnog ozračja koje vlada u nogometu, jer slika koju šalju naši mladi nogometaši obišla je svijet i opet se o Hrvatskoj priča kao nogometnoj vele sili kao za vrijeme Šukera, Bobana, Prosinečkog, kad je hrvatski nogomet bio na najvišoj stepenici poštovanja prije svega.